prve faze potpune medijske blokade i cenzure uslijedila je druga faza. Druga faza je bila neviđena krađa na izborima. A zašto je to tako? Zato što je Odlučnost i pravednost jedina stranka koja ne prihvaća sudjelovati u igrokazu i na podijeljene uloge, gdje će se sve političke stranke pomiriti s tim da imamo afričke plaće, da imamo švicarske cijene, da nam ljudi bježe iz države glavom bez obzira zbog nepravde i korupcije. Mi se nećemo pomiriti s time da nema funkcionalne vladavine prava, da je vladavina prava urušena do temelja. Mi se ne želimo ugraditi u postojeći sustav, to smo od početka govorili i zato i jesmo mi na jednoj strani, a cjelokupna ostala politička scena na drugoj strani. Kada pitate za što se zalažemo, za ono za što smo se zalagali od prvog dana, vladavina prava, beskompromisna, primjena zakona, država u kojoj su svi jednaki pred zakonom i gdje nitko nije iznad zakona.